Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Specijalno za 2024. iznenađujuća odluka Barisa i Jagmura, koja je promijenila sve. Sredinom 2024. godine bili smo suočeni sa vijestima koje su zahvatili svijet časopisa. Baris Baktaš i Jagmur Yüksel, jedan od najpopularnijih i najomiljenijih parova posljednje vrijeme, privukli su svu pažnju neočekivanom odlukom koju su donijeli. Par koji je uvijek na dnevnom redu sa svojom ljubavlju, ovog puta je duboko dirnuo svoje fanove i medijski svijet radikalnom odlukom koju su donijeli u vezi sa karijerom i vezama. Ljubavna priča Barisa Baktaša i Jagmur Yüksela počela je pred očima javnosti. Par koji se upoznao u seriji Krvavo cvijeće osveta i dobio velike pohvale za savršenu harmoniju na ekranu, ubrzo je počelo da doživljavaju veliku ljubav u stvarnom životu. Ova strastvena veza, koja je počela na snimanju serije, privukla je veliku pažnju fanova. Iako je par bio izložen intenzivnoj pažnji tabloidne štampi, radije su svoju vezu proživljavali van video kruga u svom svijetu. Međutim, čini se da je odluka koju su ovoga puta donijeli njihovu vezu i karijeru podigla u drugu dimenziju. Saznalo se da je prošle godine planirano da napusti Tursku zbog posla i da je Jagmur Yüksel željela da se odmori, odglumi i vrati se svom obrazovnom životu, kako bi se fokusirala na svoju karijeru. Ovakav razvoj događaja natjerao je fanove da se zapitaju da li se rastaju. Ponovo je postavilo pitanje, međutim, par je jasno objasnio ovu situaciju i naveo da su odluke koje su donijeli bile samo orijentisane na karijeru i da neće negativno uticati na njihovu vezu. Iako je želja Jagmur Yüksela da ode u inostranstvo i studira umjetnost, koincidira sa planovima Barisa Baktaša da se proširi na Hollywood. Zanimljivo je kako će se ove odluke odraziti na odnos između njih dvoje. Jagmur Yüksel se nedavno intenzivno pojavljuje u reklamama i projektima televizijskih serija i proslavila se ovim projektima. Yüksel, koja planira da napravi kratku pauzu od glume i vrati se obrazovanju, posebno je zainteresovana za prestižne škole u inostranstvu za studiranje umjetnosti. Iako je ova odluka iznenadila njene obožavatelje, oni su također raduju što će vidjeti kako će doprinijeti Yükselovoj umjetničkoj karijeri. S druge strane, Baris Baktaš je napravio veliki korak u svojoj karijeri i odlučio se okrenuti Hollywoodu. Baktaš koji je privukao pažnju projektima na kojima već dugo radi. Potpisao je ugovor za međunarodnu seriju koja će se snimati u Sjedinjenim državama 2024. godine. Iako ovaj razvoj događaja značio da će mladi glumac napraviti veliki korak u svojoj karijeri, također je izazvao veliki entuzijazam među svojim fanovima. Međutim, zanimljivo je i kako će ovaj korak uticati na vezu para. U svijetu časopisa često se postavlja pitanje da li za ovih radikalnih odluka stoji napetost. Međutim, Baris Baktaš i Jagmur Yüksel ističu da se podržavaju u svakoj prilici i da se ove odluke donose iz čisto profesionalnih razloga. Dok Baris Baktaš tvrdi da je pružio veliku podršku Jagmur Yükselu i njenom umjetničkom obrazovanju, Yüksel također izražava uvjerenje da će Baktaš biti uspješan na međunarodnom planu. Uprkos ovim izjavama para, među fanovima vlada velika zabrinutost obožavatelja, koji svoje osjećanja izražavaju na platformama društvenih medija, komentarima poput "Ne raskidajte i ostanite zajedno. Mi želimo da vas vidimo zajedno." Baris i Jagmur su izjavili da je njihova posvećenost jedno drugom postala jača u ovom procesu i da ove odluke neće negativno utjecati na njihov odnos. Ove iznenađujuće odluke koje su donijeli Baris i Jagmur mogu duboko utjecati i na njihove karijere i na njihove odnose. Međutim, vrijeme će pokazati koliko će par biti u pravu sa ovim odlukama i kako će nastaviti svoju vezu. Sigurno će njihovi fanovi nastaviti da podržavaju par i podržavaju ih tokom ovog procesa. Već je stvar velike radoznalosti
znati kakav će uspjeh Baris Jagmor postići na ovom novom putu. Veliki pozdrav!